Evo, centar naših događanja je ovaj veliki projekt koji nosi 2 milijuna 300 tisuća kuna, kroz koje smo sada vidjeli, znači sve kompletno što naši mladi rade. Dobit ćemo taj novi prostor koji će biti oko 100 metara kvadratnih, u kojem će moći funkcionirati i provoditi sve ove aktivnosti koje sada provode. Veoma smo zadovoljni sa svim tim, iako nam imamo veliku podršku grada Opatije u svemu tome. Evo, to bi bilo nekako ta naša centralna godina 2021. Ulazimo u istu 22. sa istim projektom i nadamo se novim projektima osobne asistencije i sve to što već provodimo. Znači, u sklopu projekta Opatijski kutak za inkluziju udruga će dobiti novi uređeni prostor, uređenje je već počelo i mislim da će do kraja drugog mjeseca bi trebalo biti prostor gotov. Dobit će puno više mjesta nego što imaju sad za svoje radionice i za sve programe koje provode. Grad Opatija će ih i dalje podupirati u njihovom radu i u njihovim budućim projektima i nadam se da će biti u novoj godini i sa novim prostorom puno veseliji i zadovoljniji i da će imati još više mjesta i prostora za sve svoje aktivnosti. Evo, Smajlići su naši mladi sa intelektualnim teškoćama koji u svojim aktivnostima djeluju već 8 godina. Evo, ove godine su nam aktivnosti itekako obogaćene ovim novim projektom s kojima provodimo sportske aktivnosti, znači nordijsko hodanje, plivanje na bazenu, vježbanje na talasoterapiji sa fizioterapeutom, isto tako likovno-kreativne aktivnosti, likovnu plesno-scensku grupu, informatičke aktivnosti, kuhamo u ugostiteljskoj školi, znači vrlo šarolike aktivnosti koje smo, evo, znači samo su najviše obogaćene ovim europskim sredstvima. Jako mi je drago da sam danas ovdje u Udruzi invalida u ime Gradskog društva Crvenog križa Opatije. Ja kao volonterka aktiva Crvenog križa Matulji čestitam im zaista na svim njihovim aktivnostima jer su puni volje, entuzijazma, daju sve od sebe u okvirima u kojima im to njihov život dopušta. Mi kao Crveni križ uvijek smo tu uz njih i u bilo kojem trenutku, na bilo koji način spremni smo im pomoći da bi njihov život funkcionirao čim bolje i svrsishodnije, bogatije, da bi zaista uživali u svakom danu. Zato hvala na svemu, hvala im za njihovu volju, želju i sposobnosti, mogućnosti i rad, a mi ćemo im pomagati u tome svesrdno i dalje.